imate li kakve saznanja o bombama ili riječ o nečem ozbiljnom ili ne? Pa svaka lažna uzbuna je ozbiljna jer utječe na mentalni status i zdravlje ljudi. Ljudi se prepadnu. Skače im adrenalin, neko upadne u hipertenziju, mislim, to nije zezanje, to je ozbiljno tako. I tako da, to samo po sebi nije dobro, ja se nadam da ćemo mi zadržati dalje, dakle, dokazani status sigurne zemlje. Zemlje u kojoj se živi, osim nešto malo na cestama gdje se ubijamo više nego ostali, ali to pada, ajde, i to nekako ide prema dolje. Da ćemo zadržati općenito trend zemlje u kojoj je sigurno živjeti, u kojem se ne događaju onakve grozne stvari kakve se događaju u drugim zemljama, posebno u navodnoj koljevci slobode Sjedinjenim Američkim Državama, u kojoj svaki psihopat može za 18 godina kupiti poluautomatsku pušku, a sad će to pomaknuti na 21 godinu i problem riješen. A neće ni to uspjeti. Ne? Nevjerojatno je kako šačica sluđenih i u stvari novce motiviranih ljudi može terorizirati većinu koja želi živjeti mirno. Uopće ideja da bi netko imao poluautomatsku pušku doma.